Krajem studenog u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje registrirano je 13.857 nezaposlenih osoba na području područnog ureda Slavonski Brod, što je za 17 osoba manje nego u prethodnom mjesecu i za 4.202 osobe manje nego u studenom prošle godine. Ukupno je tijekom prošlog mjeseca iz evidencije nezaposlenih izašlo 1.195 osoba, što je za 19% više nego u istom mjesecu prošle godine. Od tog broja 484 osobe su zaposlene na temelju radnog odnosa i drugih poslovnih aktivnosti, to je za 8,3% više nego u studenom prošle godine, a 711 osoba je brisano iz drugih razloga, kao što su, na primjer, neredovito javljanje, nepridržavanje zakonskih odredbi, svojevoljne odjave s evidencije, umirovljenje itd. Od ukupnog broja nezaposlenih evidentirano je daleko više žena nego muškaraca, no i dalje je to manje nego u istom prošlogodišnjem razdoblju. Što se tiče nezaposlenosti prema dobi i razini obrazovanja, nije bilo većih promjena. Prema djelatnostima najveći broj zaposlio se u prerađivačkoj industriji, 82 osobe, zatim administrativnim i pomoćnim uslužnim djelatnostima 52 osobe, zatim građevinarstvo 43, trgovini na veliko i malo 38, obrazovanju 29 i tako dalje. Tijekom studenog 2014. odljev iz registrirane nezaposlenosti bio je veći od priljeva u nezaposlenost. U evidenciju nezaposlenih prijavilo se 1178 osoba, što je za 14% manje nego u istom mjesecu prošle godine. Prijavljeno je ukupno 286 slobodnih radnih mjesta, što je za 48,6% manje nego u prethodnom mjesecu, odnosno za 92% više nego u studenom prošle godine. Sezonsko zapošljavanje je zapravo i možemo reći i završeno. Sa 30.11.2014. ukupno je zaposleno 1559 osoba, što je vrlo slično kao i prošle godine. Udio sezonskog zapošljavanja u ukupnom zapošljavanju iznosi 19,5%. No sezone koja bi spašavala više nema, osim manjih mogućnosti rada na inozemnim skijalištima. Za sve ostale koji čine neugodne brojke, predstoji duga zima.